Najtraženija zanimanja budućnosti temeljit će se na tehnologijama i inovacijama. Unutar Europskog tjedna IT zanimanja stručnjaci upozoravaju na 43% radne snage u Europskoj uniji koja nema kvalifikacije za ono što poslodavci traže. Za sigurno radno mjesto u budućnosti bit će potrebna informatička znanja, ali i neprestano ulaganje u cjeloživotno učenje. Radni staž u samo jednoj tvrtki odlazi u prošlost. Radnici budućnosti mogu očekivati da će im se smjer karijere mijenjati 6 do 7 puta u životu. 35 let sam radio u firmi, to je nešto što je već prošlo. Današnji izazov je u stvari 35 let biti zapošljiv. Otvaraju se neka nova radna mjesta, iako bi ja rekla da radi se više o tome da se postojeća šire, nadograđuju, mijenjaju. Sve više nam tehnologija pomaže u svakodnevnom poslu i danas što god možete uključiti, ja bih rekao, u struju, na neki način promatramo već kao visoku tehnologiju.